Bambi. Jednoga lijepog sunčanog dana, daleko u šumi, rodio se mali kraljević. Bilo je to maleno lane od oca Jelena, kralja šume, i mame Košute, kraljice. Zvao se Bambi. Toga dana okupilo se mnoštvo šumskih životinja kako bi proslavili njegov dolazak na svijet. Bambi je rastao u zdravom i sretnom okruženju. Po cijele dane veselo je skakutao šumarcima i istraživao svijet prirode. Stigla je zima. Bijele pahulje lagano su padale na Bambijevu njuškicu. Zaleđeno jezero postalo je klizalište. Tu je upoznao Falinu, lijepu i dragu prijateljicu, kćerku jedne Košute. Odmah su se sprijateljili i postali nerazdvojni. Jednoga dana Bambi je sa svojom mamom krenuo u šetnju kada su se odjednom začuli pucnjevi. Majka je znala da su to lovci, zli krivolovci, i da moraju s mjesta pobjeći. Trčali su i trčali, a mali Bambi je zaostajao. Majka Košuta se okrenula i vidjela kako je metalna šipka uperena u njezino dijete. Nije imala vremena da ga upozori, već je svojim tijelom odgurnula Bambija i pala mrtva od lovčeva metka. Bambijeva tuga bila je prevelika. Danima su mu društvo pravile brojne životinjice, tješile ga, ali njegov se život gasio. No u jednom trenutku pojavio se veliki jelen sa najvećim rogovljem. Bio je to Bambijev otac, kralj šume. Rekao mu je: sine, i ja sam tužan, ali moramo ići dalje. Stiglo je proljeće, mnoštvo boja, cvijeća i topline. Bambi je izrastao u mladog jelena i dalje se družio sa svojom prijateljicom Falinom. Jednoga vrućeg dana neki ljudi u šumi su neoprezno palili vatru koja se proširila i izbio je strašan požar. Sve životinje su se razbježale, a šuma je postala crvena buktinja sa puno dima. Bijeg šumskih stanovnika vodio je njegov otac Jelen. Svi preko rijeke, brzo! Životinje su panično preskakivale užareno granje koje je padalo svuda, i Bambi je pomogao. Zadnji je prešao rijeku jer nije htio ostaviti bespomoćne životinje. Od toga dana svi su znali da će hrabri Bambi jednoga dana postati veliki jelen, kralj šume. Jedino on može zaštititi sve životinje i šumu. Tako je i bilo. Kraj njega je uvijek bila Falina i ona je postala kraljica. Živjeli su dugo i sretno zajedno, te mudro vladali i čuvali svoju šumu. Draga djeco, budite i vi hrabri te čuvajte šume. Tamo i danas živi netko poput Bambija i njegovih prijatelja.